Mirjana Vidović, diplomirani ekonomista, nakon 34 godine radnog staža ostala je bez posla. Kaže da joj je odluka novog poslodavca teško pala jer ni ona kao ni njene kolege ne zna zašto je dobila otkaz, iako je Viva Medic iz Kozluka bio u obavezi da zadrži sve radnike. Smatramo da ovo nije bio način ovako da se s nama postupi. Vjerojatno postoji drugi neki modeli. Znači nikad niko od nas nije imao ni disciplinsku, ni bilo kakvu primjedbu. Cijelo vrijeme dok smo preuzeti od 1.9.2017. godine, mi smo znači u isto vrijeme radili i u JZU poslove i sve što je potrebno za novog poslodavca. Ja sam radnik koji je na bolovanju dobio otkaz. To svi kome sam se obratila su to rekli da je to protivzakonito. Znate šta, otićemo ispred opštine sa našim porodicama i protestovat. Tražit ćemo bojkot apoteke. Zašto se ovo cijelo vrijeme skriva, zašto se nije dato u javnost? Nego smo mi ovdje kolateralna šteta. Dejana Damjanović, ekonomski tehničar, kaže da je nakon povratka sa porodiljskog odsustva novi poslodavac od nje tražio da sama potpiše sporazumni prekid radnog odnosa, na što ona nije pristala. On je mene tu počeo da ucjenjuje i da govori kako bi trebala da se usaglasim sa njim i da potpiše, međutim ja to nisam prihvatila. Naravno, on je rekao, ok, vi se vratite na svoje radno mjesto, a ja ću naći načina da vas se rišim. Mira Trišić, supruga ratnog vojnog invalida i majka dva studenta, kao dugogodišnji rukovodilac u apotekama Drina i Majevica, pita se gdje je pogriješila kada je i sama više puta ukazivala na loše poslovanje pojedinih apoteka. Apoteka Semberijana duguje 8 mjeseci, razliku plate je 25,93%. Znači, to nam nije isplaćeno. Radnik nema pravo otkazu, piše na otpremninu. Zato što nema 2 godine kod poslodavca. On računa da su mi tek počeli raditi, znači praktično nemam 2 godine staža. Odmor možemo koristiti samo iz 2017. a iz 2018. ne možemo koristiti. Znači, otkazni rok nam je mjesec dana. Otpušteni radnici traže pomoć i od gradonačelnika koji je kao potpisnik ugovora u ime grada Bijeljina garantovao za njihova radna mjesta. Možda jeste njima problem što ima dio tehnološkog viška, ali neki raspoređuje na druga radna mjesta, tamo lijepo stoji ugovor da je dužan da zadrži radnik. I mi ćemo njih podržati i da tužimo mi i da svjedočimo sve što treba. Bivši radnici javne zdravstvene ustanove Semberija kažu da neće odustati od borbe za svoja prava, iako obraćanja Ministarstvu zdravlja, sindikatu i inspektoratu nisu urodila plodom.